cijelog dana, a sportske analize sigurna sam da će biti još puno tijekom ovih dana i sve ću naravno prepustiti kolegama iz sportske redakcije. Gledajte drugi odmah nakon dnevnika. Pogled s prozora, jutro u oči utakmice, spektakularan. Ispred hotela vatrenih atmosfera kako znaju napraviti samo hrvatski navijači. Najveća zastava, ori se pjesma, izvikuju poruke podrške. Hoćemo pobjedu! Hoćemo pobjedu! Reprezentativci oduševljeni, a izbornik Dalić spustio se među 200-tinjak navijača pun emocija. Hvala dečkima zaista na ovome i ovo nam treba. Pa da osjetimo da je to svjetsko prvenstvo, žalost, nema nas puno tu, nije kao drugim utakmicama, ali evo, i ovo je zaista velika stvar. Velika je to stvar i za najmlađeg navijača koji ima samo 5 godina. Koga želiš vidjeti? Navijači se skupljaju sa svih strana svijeta. Stigla je iz Kanade, ali njezino srce kuca za Hrvatsku i sada, kaže, još i jača zbog vulgarne provokacije kanadskog izbornika. I'm disappointed. I'll say I'm disappointed in Canada. Okay. So, to na je meni dalo jako i dišpet da idem za Hrvatsku. Odlični i pozitivni ljudi. Naprijed Hrvatska. I ako dođete u finale i osvojite prvenstvo, ja ću biti sretan. Umar! Podrška vatrenima i od dobro poznatog lica. Reprezentacija je jaka. Igrači su svi jaki, kao tim naravno mogu učiniti puno više i večeras doista treba igrati svim srcem, moramo pobijediti. Hrvatsko srce dominira katarskom prijestolnicom, ulice ispunjene kvadratićima i dobrom energijom. Hrvatski branitelj šalje pozdrav svim hrvatskim braniteljima gdje god bili.